večera su u Art Kinu u Rijeci. To je jako važno zbog zagrebačke publike koja misla da je to u Zagrebu. Prikazujemo film, kratki dokumentarni od 20 minuta. To je inače televizijski format filma, ali je rađen ono kao recimo da je filmski zamišljen. Zato što se nije mogu izrealizirati u onoj početnoj ideji kako smo to zamislili. Zašto? Jer nije bilo financija. Film se zapravo najviše bavi sa zaštitom kulturne baštine u Rijeci ili sa vašim tarsatičkim principijem, a to je znači bivši vojni logor rimski, gdje su, zahvaljujući Nikolininom projektu iz grada Rijeke, Nikolina Štivić-Radić, ona je pokrenula u stvari zaštitu tog kulturne baštine u Rijeci, koja je bila dosta zabačena po njezinoj priči. Tijekom provedbe arheoloških istraživanja na principiju, pronašlo se more artefakata za tog sitnog arheološkog materijala, među kojima su se isticali neki što svojim oblikom, što potencijalno svojom funkcijom. Međutim, najzanimljiviji od svih njih činio mi se taj list i ta bikova glava. I zapravo mi se činilo zanimljivim to da sad smo to pronašli, sad to ide u Pomorski povijesni muzej po svojoj nadležnosti i brinemo se o toj pokretnoj baštini na taj način. Međutim, stalno mi je intrigiralo to kako sad to popularizirati, kako sada taj listić, tu bikovu glavu za početak, izvući iz muzeja i zapravo pretvoriti u nešto što će ljudima postati svakodnevno da bude tako negdje u našoj percepciji. I onda sam došla zapravo na ideju da ono što potpuno njega može skinuti oba ta artefakta je zapravo 3D sken. Onda smo tako zajedno sa kolegom Vitolovićem sa akademije došli na ideju da to možda može kasnije biti, to je taj sad iz terakote, taj listić koji je u ovoj fazi kao element proizvodni, kao suvenir, dok smo recimo bikovu glavu doveli do varijante da je ona zapravo čokolada. Struktura filma je zapravo priča dvoje ljudi koji su neki pojedinci koji rade u javnim institucijama i koji su zapravo svojim vlastitim naporima i idejama htjeli probiti tu, recimo, ideju općeg dobra i koji su ih htjeli zapravo plasirati i obličiti tako da je možemo koristiti svi mi. I meni se zapravo svidio taj dio. Znači, moja priča je, u stvari, s te novinarske perspektive bila ta. Znači, taj njihov naum da oni zapravo nešto u što oni vjeruju uspiju na kraju to ipak i realizirati. Ja? Bilo je zanimljivo i lijepo isto vrijeme. Protagonist filma koji se bavi nečim čime se ja bavim recimo onako dobrih skoro pola života. To je dio života kad je čovjek obično kreativan i svjestan sebe i onda te kreativne 3D stvari nekako evo dođu sad i na filmsko platno. Naviknut sam inače s obzirom da sam svirao po različitim riječkim bendovima, naravno više i manje poznatim. Navikao sam na to svjetlo stage-a, a jedan od dobrih stvari je da i ljudi koji su nam publika mogu vidjeti jedan mali dio kako je to biti na strani kada znanstvenici nešto rade i stvaraju novo, što mislim da je u svakom slučaju dobro iskustvo. A osjećaj napraviti nekom dio tijela, prvi slučaj koji sam radio bio je dio čela i nosa, bio je nevjerojatan. Pacijent je nakon 10 dana bio, nije se moglo prepoznati da li je taj čovjek imao neki defekt ili nije. To je bila najveća sreća, najveći doseg i najveća ocjena koju smo mi mogli dati u tom trenutku.